Salut, tebe posebno je. Naravno, grada Zadra i Zadarske županije koji jesu pripomogli da ovo iza mojih Đazrilića, najstarijeg rekao bi ovdje, i mislim da ne gri. Naravno, Pino Đerđa je tu, tu nam je Vele Čubriš, tu nam je Jure Košta od ovih igrača, što jer oni su utrli taj put. Naravno, Vlado Vrnjak, to je moj prijatelj, pa ja namjerno malo provociram. Sukošana, dva susjedna mjesta. Uglavnom, koji su imali sreću gledati Krešu, ali i vas, puno mlađe, koji niste imali kada na Krešino ime. Nakon mnogo aktivnosti udruge i izdavačke djelatnosti, Igra i vjeruj živi, autobiografija po Krešinim zapisima, koji je na kraju pri pjesme Slavka Govorčina, našeg čakavskog pjesnika, koju će vam izrecitirati Gabriela Meštrović Maštruko, ovdje je počeo raditi svoje. Postavljen je koš i ova ploča gore. Ne loše naše navike koji se trebamo u ovom gradu rješavati. U svakom slučaju, danas imamo obnovljen koš. I neka ovaj mural uvijek iznova potakne u nama. Razred osnovne škole Petra Predadovića u Zadru. Odmah iznad brodogradilišta. S 11 godina započeo sam svoju ozbiljnjaka i starijih kolega s promjenjivim uspjehom. Dostajala je obična mala gumena loptu bili potrebni. Meni se to sve više sviđalo. Košarkaško igralište bilo mi je daleko jer sam jedini način da igraš košarku bio da sam napraviš koš. Otprilike, snađi se druže. Prva ovdje ploča i koš koji su potrajali i zahvaljujem Vladi Vanjaku koji je dao inicijativu i prihvatio da smo zajedno udruga Dani Krešimira Ćosića i grad Zadar mogli realizirati ovaj lijepi mural. Zahvaljujem isto tako i gospodinu. Čemo mi smo dica kanarge, na kamenu davnina.